I sad prije podne vi bi to gledali ogromnim očima, žderali smo taj program. Ono kad su nam servirali, to smo gledali. I to su bila neka natjecanja. I tako je bilo jedno jako popularno natjecanje u organizaciji televizije Zagreb, upoznavanje prometnih znakova. Među osnovcima iz Hrvatske. I dva najjača tima su bili Petrijanec i Donji Miholjac. Sad, ja sam znao jedino o tim mjestima da nisu iz okolice Splita i iz okolice Rijeke, ali to su gradovi iz kojeg su mi porijeklom roditelji. Poznavao sam dio Zagreba u kojem sam živio, nekakav Petrijanec i Donji Miholjac. Petrijanec je bio, ja mislim, pobjednik tog državnog, odnosno republičkog natjecanja, nekakva mala djeca, neki pikavci. Vi koji ste malo stariji, probajte se sjetiti toga, ovo se može provjeriti. Ovo je sigurno u nekoj dokumentaciji. I to opet ne bi pamtio da nije bilo posebno, da nije imalo draž, ne znam, ono navijačkog sukoba. Jer na kraju se jedan moj prijatelj iz razreda u prvom osnovnoj popio na klupu i počeo vikati Petrijanec, Petrijanec. I tu su nas utišali, međutim, tenzija i strast je bila tolika da se zbog jedne obične televizijske emisije koju su djeca poznavala ili nisu poznavala prometne znakove, smo se na kraju dobro potukli i završili kod direktora. Tako je počelo s Petrijancem, dakle, vaše mjesto mi je zauvijek ostalo. Prije 20 godina kasnije tu sračica sam kupio rabljeni auto. I nije mi hrabio, nije prevario. No, ovo sam vam morao ispričati jer dolazeći ovdje rekao, ja sam ovdje bio i kroz ovu šumu sam trčao kao mladić. I skužim da je to to. Sad točno znam što je bilo.